Sve županije koje nastavu izvode po hrvatskom planu i programu krenule su s obukama, a reforma bi trebala donijeti novine u izvođenju nastave. Jer je jasno da su dosadašnji nastavni planovi i programi zastarjeli, prevaziđeni, kao i način poučavanja učenika u razredu. Znači, krajnje je vrijeme da sa pretežno frontalnog oblika rada predavačkog prijeđemo na rad u kojem će učenik biti aktivni sudionik odgojno-obrazovnog procesa, da prijeđemo sa onog učenja na pamet na istraživačko učenje i učenje koje će učenici, znači kada nauče, moći primijeniti u praksi. Učenicima bi reforma trebala osigurati korisnije i smislenije obrazovanje usklađeno njihovoj razvojnoj dobi i interesima te bliže svakodnevnom životu. Obrazovanje koje će ih osposobiti za suvremeni život, svijet rada i nastavak obrazovanja. Naime, ide se prema ishodima učenja. Da je riječ zapravo o onome što će učenik moći, o njegovim kompetencijama. Mladi ljudi koji iziđu iz obrazovnog sustava, a spremni su za tržište rada, nemaju kompetencije potrebne za tržište rada. Kurikul će u tom kontekstu sasvim sigurno promijeniti tu paradigmu i način obrazovanja, način kako pretvoriti znanje, iskustva, vještine, pa i mehanizme u kompetencije. Cilj je pojednostaviti sve te procese. Svjesni smo procesa digitalizacije cijelog društva, tako će i u obrazovnom sustavu doći sigurno do digitalizacije. Možda će se u početku javiti neki otpor, nepoznanice ili neki elementi vezani uz to, ali biti će na kraju puno jednostavnije i bolje. Cilj kurikularne reforme je, kako navode, uspostavljanje usklađenog i učinkovitog sustava odgoja i obrazovanja kroz sadržajne i strukturne promjene.